Ali znate li vi kako živi narod? Zna. Jer ja sam dugo živio onako kako živi narod, jer teško sam živio u životu. Nisam predsjednikov sin od uvijek, nek sam bio zatvorenički sin. I pošto znam kako živi narod, onda sam skoro čitavu svoju plaću sada u vrijeme korone dao narodu. Dakle, 2/3 plaće. To niko ne radi osim mene. Uh-huh. I nikada... To je nešto novo, dakle, nismo čuli za to. Dakle, 2/3, 5 mjeseci. A onu 1/3 dajem za kredit. Prema tome znam ja kako živi narod. I ovih 6 mjeseci živim s nekih 8.000 maraka, sve skupa. Oh,